U Lijepoj našoj pčelarstvo vrijedi za poljoprivrednu granu od velikog gospodarskog značaja. Stoga ne čudi kako su stručnjaci za pčelarstvo iz različitih dijelova svijeta u sklopu Erasmus Plus projekta BIB posjetili baš Hrvatsku, odnosno našičku apifarmu. Pčelarstvo je u Republici Hrvatskoj tradicionalna poljoprivredna grana koja ima velik gospodarski značaj. Pa je tako jedna od rijetkih tvrtki u našoj državi koja proizvodi farmaceutske proizvode kojima se u osnove med, propolis i ostale sirovine iz pčelinje košnice ugostila sudionike vrlo važnog Erasmus Plus projekta. Danas smo ovdje posjetili tvrtku API Pharma u sklopu projekta BIB. To je Erasmus Plus projekt koji se provodi od 2019. godine. Mi smo kao Teratehnopolis, odnosno sastavnica sveučilišta, djelujemo u projektu kao poduzetničko potporna institucija i zapravo naš je cilj u projektu kreirati edukativni materijal koji će potencijalnim poduzetnicima pomoći u otvaranju poslovanja i u pripremi zapravo njihovog poslovanja u pčelarstvu. Koordinator projekta je Portugalski politehnički institut Viseu, a uz hrvatske stručnjake u njemu sudjeluju pčelarski stručnjaci iz Norveške, Italije, Estonije i Španjolske. Ovaj posjet API Farmi vrlo edukativan i pomoći će nam u daljem razvoju projekta. Zanimljivo je vidjeti kako je ova tvrtka sve benefite pčelinjih proizvoda na sasvim prirodan način pretvorila u dodatke prehrani i kozmetičke proizvode. Baš sve mi se sviđa, od samog rada, inovativnih načina proizvodnje kojima se ova tvrtka koristi do finalnih proizvoda. Važno nam je naučiti nešto novo i razmijeniti pčelarska iskustva, a ovaj posjet znatno je pridonio BIB projektu. Cilj projekta BIB je zapravo razmjena iskustava i znanja između država članica, odnosno sudionika tog projekta, i zapravo priprema različitih edukativnih materijala koji će svima onima koji se trenutno bave pčelarstvom, ali svima onima koji se žele početi baviti pčelarstvom, olakšati zapravo te prve korake u otvaranju poslovanja u pčelarstvu. Pa se tako ova tvrtka, nastala iz starog pčelarsko-medičarskog obrta, pokazala pravom adresom na kojoj sudionici mogu dobiti vrijedne informacije. Imamo projekt u kojem smo ugostili stranu delegaciju, gdje smo pokazali i otvorili vrata naše tvrtke da bi pokazali u kratkom jednom pregledu kako smo zapravo stvorili tvrtku i što su naša najveća dostignuća, kakvi su naši proizvodni uvjeti. Kratko smo predstavili i da je većina našeg tržišta izvozno tržište. Iznimno su sretni ističe kada s drugima mogu dijeliti svoje iskustva. Drago mi je da smo eto imali priliku da opet primimo strane goste i da im pokažemo što smo stvorili. I obično kada dođu naši strani gosti, oni također ostanu iskreno iznenađeni zapravo kako smo mi osmislili i formirali našu obiteljsku proizvodnju, jer ja moram istaknuti da zapravo cijela naša obitelj radi u tvornici i da se uzajamno dopunjujemo.